Do godine sve ide po planu, napisao je na platformi X vršilac dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Miloš Lukić, potvrđujući tako da je službeni glasnik objavio ukaze predsjednika o proglašenju zakona o referendumu i izbornog zakona RS-a. Prije tačno godinu dana objavili smo predsjedničke ukaze i zakone koji su osnažili nezavisnost Srpske. Danas smo objavili ukaze predsjednika o proglašenju zakona o referendumu i izbornog zakona RS-a. Do godine